Dobrodani, dobrošli na još jedan video Hajvanera, sedmi tutorial Camtasia Studio 8. Prije nekoliko dana sam se upgradeo na 8.4.4 i ima nekoliko novosti i usput imamo jedno pitanje za odgovoriti. Sotona Luciferov, njega zanima da li se može u Camtasia nekako napraviti video unazad. Za sad, koliko ja znam, to još uvijek ne postoji u Camtasia ta opcija, a ovdje nešto je spominjao usporeno, ubrzano i tako to. Ubrzati i usporiti se može video, znači skupa sa audijom, nije samo video, to ću vam pokazati danas, tako da Sotona ne može se još uvijek raditi video unazad. Šta ćeš, tako je kako je. Ok, prva stvar što sam primijetio, znači kad se snima sa novom Camtasia 8.4.4, ima ovdje još jedna ekstra opcija, znači možete uključiti ovo i raditi recimo kvadrate po cijelom ekranu gdje god hoćete, možete stavljati ovako ove žute kocke okolo, samo što se sad ne vidi kod mene zato što moram biti na bijelome. Onda ovdje se uključuje i isključuje uglavnom, znači to. Sada kliknem recimo na sliku ovdje, uključim i uzmem žuto i idem ovako i kao što vidite sad se vidi žuto. Ok, možemo raditi krugove i što je jedna od najboljih stvari, ima, možete uzeti kemijsku i podcrtavati nešto, zaokružiti i tako to. I još možete zamijeniti, znači bilo koji od ovih alata možete zamijeniti za neki koji vama paše. Promijeniti boju, promijeniti debljinu i tako to. I nemojte slučajno zaboraviti, znači ugasite ovo da bi vam miš opet funkcionirao kako treba. Ok, ovo ćemo maket, to nam više ne treba. Sad ćemo otvoriti Camtasia. Ikone su se malo zamijenile. Da kažem iskreno, ja mislim da su mi bile malo bolje one stare ikone. Ali dobro, šta je tu je. Što se tiče Camtasia baš programa, nije se nešto baš ekstra promijenilo kad idete u editovanje, samo malo da ću potražiti ovdje jedan video na brzaka ili nešto, stavit ću moram i tu intro u program. Prva stvar što sam primijetio da se promijenilo, stvari prvo ću vam pokazati ubrzavanje i usporavanje. Ok, ovdje imamo znači video intro, malo ćemo uzumirati pošto tako. Sad kad kliknete na njega, idete desni klik i idemo klip speed. Znači tu je brzina 100%, znači da je brzina u kojoj je znači normalna brzina. Ako idete za dole, ići će sve sporije i ovdje vam pokazuje koje vrijeme će biti, ovo je koje vrijeme jest. Maksimalno ja mislim se može ubrzat do 450, nije. 400, ja. Maksimalno je 400, znači ubrzavanje. To je ako recimo želite svoj intro jednu mrvicu ubrzati ili usporiti, pa onda stavite koji postotak gore ili dole. Ili ako u stvari želite ubrzati neki video, zato što želite ili brzo ili sporo, uglavnom brzina se namješta ovdje, možete isto unijeti broj koji želite. Ću provati malo sporic i kliknem i kao što vidite odmah se traka produžila. Sad mogu bi ja ovo malo smanjiti jer će najvjerojatnije biti glasno. Pretpostavljam. Ovo je kako izgleda usporeno, znači. Nije ni loše, samo što traje malo dugo. Kao da je neka druga pjesma. Ok. Sad ćemo biti desni efekt, klip i stavit ću 100, ok, i došli smo na normalnu brzinu. Još jedna stvar koja je nova je dobili smo ovaj tu corping. Prije su se ove stvari morale raditi sa zoomiranjem, znači morate zoomirati na jedan dio i onda morate smanjiti, povećati video i takve gluposti. Sad ako kliknete ovdje i jednostavno idete hop, želim ovaj dio videa i ne želim vidjeti ništa drugo, na primjer. I tako će biti. I sad ovdje isključite, stisnete play
to je to. I poslije ga normalno možete micat gdje hoćete i tako to. Ako želite recimo s ovim videom prekriti neki drugi video, dio videa i tako to. Uglavnom meni se jako sviđa ovaj korp novi što je izašao. Jako je koristan alat. Ima još jedna nova stvar, znači, koju su dodali, a to je kad idemo na Produce and Share. Ima opcija 1080p. Znači preset su ubacili, nije više 720p samo, nego ima i 1080p u MP4, što puno olakšava, znači više ne morate koristiti ovo 1080 Full HD što smo radili prošli i pretprošli video, ne sjećam se točno. Ako imate noviju kamstaciju, znači možete koristiti ovaj tu preset i ovo možete slobodno izbrisati. Da, to je sve što ima novo. Hvala Sotani na pitanju. I hvala svima na gledanju, lajkanju, subscribe-anju i doviđenja do sljedećeg puta. Blow it out your ass.